Jeste li primijetili kako biljke nakon presađivanja često danima ne rastu, a listovi odjednom počnu visiti? Većina ljudi tada napravi najveću grešku i odmah doda jako gnojivo, ali upravo tada korijen bude najosjetljiviji. Ja sam nekad radio isto misleći da ću pomoći biljci, a zapravo bih joj samo stvorio dodatni stres. Nakon sadnje korijen prolazi kroz mali šok, a sitne dlačice koje upijaju vodu često budu oštećene. Biljka tada troši puno energije na prilagodbu novoj zemlji i prejaka hranjiva mogu samo dodatno usporiti oporavak. Zato ću vam danas pokazati jednu blagu domaću prihranu koju već godinama koristim u svom vrtu nakon presađivanja rajčica, paprika, krastavaca, jagoda i drugih sličnih biljaka. Prvo ćemo uzeti malo riže i samljeti je što sitnije. Dovoljna je jedna mala žlicica jer ovdje ne želimo gustu smjesu nego samo lagani i hranjivi trag u vodi. Riža otpušta škrob i minerale koji hrane korisne mikroorganizme u zemlji, a upravo oni kasnije pomažu biljci da lakše razvije novi korijen. Samljevenu rižu dodajte u pola litre tople vode i promiješajte. Ja ovakvu mješavinu često koristim i za mlade presadnice jer je puno nježnija od klasičnih gnojiva koja znaju biti prejaka odmah nakon sadnje. Sada dodajemo malo cimeta. Mnogi ga koriste samo u kuhinji, ali u zemlji ima potpuno drugačiju ulogu. Cimet pomaže da zemlja ostane svježija, a posebno je koristan kada je korijen još oslabio i osjetljiv na truljenje. Njegov miris smeta i mnogim sitnim štetočinama koje vole vlažnu zemlju. Zato ova kombinacija ne pomaže samo biljci nego istovremeno čini zemlju zdravijom za mladi korijen. Sad dolazi sastojak koji meni gotovo uvijek napravi najveću razliku nakon presađivanja. Dodajte malu žlicu suhog kvasca. Ne treba pretjerivati jer ovdje ne želimo jaku fermentaciju, nego samo blagi poticaj zemlji. Kad dodam malo kvasca uvijek primijetim da se biljke nakon presađivanja brže pokrenu i lakše nastave rast. Inače mnogi uz kvasac dodaju malo šećera kako bi se brže aktivirao, ali ja ga ovdje nikad ne dodajem. Riža već sadrži škrob koji se u vodi potpuno pretvara u hranu za kvasac pa nema potrebe za dodatnim šećerom. Sve zajedno dobro promiješajte i ostavite da odstoji oko 2 sata. Nakon toga smjesu procijedite kako u vodi ne bi ostali komadići koji bi se kasnije mogli kvariti u zemlji. Na kraju razrijedite sa još 1 litrom vode, kako bi prihrana ostala dovoljno blaga i sigurna za gotovo sve biljke. Ovu prihranu najbolje koristi odmah nakon presađivanja ili kada primijetite da biljka sporo kreće s novim rastom. Pišite mi u komentarima na kojim biste biljkama prvo isprobali ovu prihranu. Hvala vam i pozdrav do sljedećeg videa.